su razgovori sa sindikatima završili na taj način da smo kroz zajednički dijalog, razumijevanje okolnosti, razumijevanje potrebe za podizanjem standarda državnih i javnih službenika stalno povećavali plaće. Dakle, svi naši sugovornici jako dobro znaju kakva su postignuća u razgovorima sa socijalnim partnerima naše vlade i vlada prije nas. Dakle, ja mislim da je bilo dobro da vi možda evo danas, ako imate vremena, pogledate prije nego što radite svoje priloge, da vidite koliko je narasla plaća od 2016. do 2022. sa nizom kontinuiranih povećanja, što kroz kolektivne ugovore, što kroz dodatke, što kroz koeficijente. Dakle, toliko je bilo mehanizama kojima smo dizali plaću da je u pojedinim sektorima plaća dizana je preko 25%. Prema tome, naša ponuda je, podsjećam, sjećam se dogovora prije 1. svibnja, 4% plus materijalno pravo. Sad su ministri ponovno ponudili određenu ponudu, sindikati žele nešto više, nastavit ćemo razgovor, ja sam siguran da uvijek do sad naći najbolje rješenje. Dakle, mi